Gaudete, radujte se. Poštovani gledatelji Croativa, srdačan pozdrav. Treća nedjelja Adventa u kršćanskoj starini zvala se Nedjelja radosti po početnim riječima upravo ove ulazne pjesme Gaudete, radujte se. Naveden je i razlog radosti. Gospodin je blizu. Baš to nam želi reći današnja nedjelja Adventa, današnja nedjelja Došašća, treća nedjelja na ovom lijepom adventskom vijencu koji smo zapalili. Gospodin dolazi, on je blizu. Onaj koji ima otvorene uši i otvoreno srce, k njemu će doći i taj će imati razloga biti sretan. Radost se ne može kupiti, ne može se ni zapovjediti, ali mogu se stvoriti preduvjeti koji vode u radost u Gospodinu. Radost kršćana je ona unutarnja radost. Ona je u srcu koje je pohodio Gospodin, koje je izliječio Gospodin. U srcu koje je uz Božju pomoć upoznalo pravi put kojim mu je ići. Ako bismo današnja svetopisamska čitanja ove treće nedjelje Došašća, ako bismo u njima tražili zajednički naslov, mogli bismo ih nasloviti kao radost prepoznavanja i priznavanja. O svemu tomu, onomu što nam kaže Sveto pismo današnje nedjelje, razgovaramo i danas sa našim uvaženim gostom, fra Markom Vukovićom iz Hrvatske katoličke misije u Beču. Fra Marko, dobrodošao, ovdje si se već udomaćio. Da, pozdravljam vas sve koji nas gledate, koji nas slušate i tebe, dragi Željko, kao voditelja ove emisije. Uistinu da ovo mi je već drugi puta da dolazim ovdje, bio sam prije 2 tjedna, prije mene bio mladi kolega moj, pun entuzijazma, tek 3 mjeseca svećenik, pa nadam se da ćete vi, dragi gledaoci i slušaoci, sigurno prepoznati nešto i u mojim riječima i u riječima još više moga mladog kolege fra Darka, koji će doći ponovo za 7 dana. Pa dobro, fra Marko, on je svećenik 3 mjeseca, ti si 30 godina. 31 godinu. Evo i 31 godinu. Treća je nedjelja, u prošloj emisiji govorio si o pokorništvu, o pokorničkim bojama. Današnja ova nedjelja ovako roza boje, nedjelja radosti. Što o njoj možemo kazati, koje su glavne riječi s kojima bi se evo današnji naši gledatelji ovo jutro i onda danas u crkvu kad odu i kad dođu kući, koje su im glavne misli koje im evo i današnje evanđelje govori? Pa evo, kako si sam spomenuo, radujte se, radost. Kada je čovjek radostan, onda su njegove crta lica nasmiješene, onda je njegova duša radosna, onda su njegove oči sjajne. Upravo bi to želio i sebi i svima ljudima koji nas gledaju, koji nas slušaju ovo vrijeme Došašća, da budemo radosni, ali ne samo izvana. Jer izvana možemo biti i glumci, pa možemo namjestiti, kako kažu, stavljati masku jednu pa drugu, nego uistinu bi želio da ta radost bude prisutna u svima nama pred ovaj najljepši kršćanski blagdan, blagdan Božića. I same riječi ozvanjaju današnje treće nedjelje Došašća, radujte se u Gospodinu uvijek. Ponavljam, radujte se. Blagost vaša neka je znana svim ljudima. Gospodin je blizu. Ne budite zabrinuti ni za što, nego u svemu molitvom i prošnjom sa zahvaljivanjem očitujte svoje molbe Bogu. I mir Božji, koji je iznad svakog razuma, čuvat će srca vaša i vaše misli u Kristu Isusu. Evo same ove riječi koje sam malo prije sada pročitao zapravo su ispunjene jednom nadom, jednim pouzdanjem, jednim potpunim povjerenjem u Boga. Znači ako je čovjek radostan, ako je čovjek miran u svojoj duši, ako je miran sa svojom braćom, sa bližnjima, s onima s kojima dijeli dobro i zlo, onda to treba primijetiti svaki čovjek, a danas nažalost u 21. stoljeću toliko je upravo neradosnih, tužnih, žalosnih, uplakanih, zabrinutih, koji se pitaju Bože, pa gdje si?
Zašto ne reagiraš? Zašto ne takneš srca, misli, pameti ovima koji vode ovaj svijet? Onda idemo toliko daleko da upiremo prstom u neke ljude pa kažemo oni su krivi što ja nisam radostan. Pa kažem onaj šef na radnom mjestu je kriv što ja nisam dobio redovnu plaću. Onaj svećenik je kriv jer nema vremena za mene. Onaj političar mi stalno jedno obećava, a drugo radi. I onda u tome svemu se prolazi nam život i stalno u nekakvom košmaru, tako da je uistinu potrebno da ta radost koja odzvanja i koja bi trebala biti sinonim Božića, Božić je blagdan radosti, zajedništva, topline, susreta, praštanja, zagrljaja, svega onoga što čega je današnji čovjek u 21. stoljeću u pravom smislu gladan i žedan. Ja predlažem da pročitamo možda evanđelje od nedjelje koja će se danas čitati na svim oltarima crkve katoličke, a onda iza toga možemo nešto i reći o svemu tome. Iz evanđelja po Luki. U ono vrijeme pitalo je Ivana mnoštvo, što nam je dakle činiti? On im odgovori, tko ima 2 haljine, neka podijeli s onim koji nema. U koga ima hrane, neka učini isto tako. Dođoše krstiti se i carinici, pa ga pitahu, učitelju, što nam je činiti? Reče im, ne utjerujte više nego što vam je određeno. Pitahu ga i vojnici, a nama, što je nama činiti? I reče im, nikome ne činite nasilja, nikoga krivo ne prijavljujte i budite zadovoljni svojom plaćom. Narod bijaše u iščekivanju i svi se u srcu pitahu o Ivanu, nije li on možda Krist? Zato im Ivan svima reče, ja vas istina vodom krstim, ali dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan odriješiti mu remenje na obući. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. U ruci mu vijača da pročisti gumno svoje i sabere žito u žitnicu svoju, a pljevu će spaliti ognjem neugasivim. I mnogim je drugim pobudama Ivan narodu navješćivao evanđelje. Evo, čuli smo ovo malo prije što sam pročitao iz evanđelja, gdje uistinu Isus upire prstom i poziva i apostole, i carinike, i vojnike, i svima govori što nam je činiti. I možemo postaviti pitanje i sebi i svakome od nas, što je nama danas u 21. stoljeću činiti. Kao što je rekao apostolima, ako imate 2 haljine, dajte jednu drugome. Kao što je rekao carinicima, kad su ga pitali što je nama činiti, ne utjerujte poreza više nego što treba. Dakle, budite pravedni. Kao što je rekao vojnicima, oni ga pitaju također što je nama činiti. On kaže ne činite nasilje. Evo, kada gledamo televiziju, čitamo novine, slušamo radio, onda vidimo da toga nasilja, da te nepravde, da te sebičnosti, egoizma ima i previše. I da uistinu puno puta nam se čini kao da je Bog nekako te kajase pomalo popustio, kao da krivi ljudi drže daljinske u svojim rukama, kao da je Bog nekako se previše maknuo lijevo ili desno, ali zapravo prava istina je da je Bog nama dao slobodu. I mi zapravo možemo činiti što god hoćemo. I mi možemo ponašati se kako god želimo. I mi možemo omalovažavati sve ljude oko sebe. Mi možemo biti nepravedni, možemo biti grubi, možemo biti sirovi, možemo biti i nemoralni. Ali ako znamo da ćemo jednog dana morati dati račun za svaku tu svoju riječ, za svako svoje djelo, za svaki povišeni ton, za svaku krivu riječ, onda nam se isplati uistinu pokušati Gospodina slijediti, a posebno evo sada pred ovaj tako lijepi, tako topli obiteljski blagdan, blagdan Božića. Sve ono što je govorio Ivan Krstitelj i za ondašnje mnoštvo koje ga je slušalo
i on je bio predmet omalovažavanja. Iako je srčano navještao, iako je bio pravi pobornik onoga što govori i onoga kako je i sam živio. Međutim, i njega su ljudi odmahivali rukom i vidi ga, pogledaj kakav je. Koja je onda poruka i današnjim ljudima, današnjim kršćanima? Jednom je netko lijepo napisao, današnji kršćanin bi morao biti prepoznat. U njegovim očima bi morala biti ta radost, pogotovo evo posebice u ove dane kada smo na to pozvani. Što je to što priječi biti radostan i kako to da je evo i onaj koji je svojim primjerom navještavao i ponizio se i ja nisam taj, ima onaj koji treba doći poslije mene. Dođemo ujutro u trgovinu, ona tamo što bi nam trebala nas uslužiti, puno puta je smrknuta. Kada naiđemo na neki šalter, također, puno puta onaj koji bi trebao da nas dočeka radosno, širokim pogledom, osmijehom, također je tmuran. Pa puno puta i mi svećenici, evo sada u vrijeme ispovjedanja, kad vidimo dugački red, kažemo u sebi, joj Bože, ko će sve to ispovjediti? Možda to nije lijepo da kažem naglas, ali je baš tako. I mislimo kad će doći taj zadnji da se odmorim jer je hladno, jer su ljudi monotoni, jer se ponavljaju često, jer zapravo se mnogi ne znaju dobro ispovjediti, ali mi smo poslani svim ovcama, svim ljudima dobre volje. Pa pokušajmo uistinu ovo vrijeme shvatiti kao što je jedan mladi čovjek koji se friško oženio, bio je ljubitelj motora, bio je ljubitelj društva, izlazaka, ali je friško oženjen i njegova mlada žena je cijelo vrijeme govorila, pa dragi, pa kad ćeš malo posvetiti vremena meni, voziš te motore, znaš li koliko tu ljudi gine, znaš li da očekujemo dijete, da ćemo postati roditelji. Jednog dana on se zamislio nad svojim životom, prodao svoj motor i rekao svojim prijateljima, prodaj motor. A šta ti se dogodilo? A on je rekao, ja očekujem dijete. Evo i mi čekamo Krista Gospodina, onog malenog koji širi svoje ruke iz jaslica iz Betlehema i koji nam želi reći, ne bojte se. Evo ja vas grlim tim svojim nježnim, toplim rukama. Može li nas iko zagrliti ljepše, ugodnije nego maleno, nježno, čisto djevičansko dijete? A upravo to dijete se svake godine proslavljamo njegov rođendan o blagdanu Božića. Pa želio bih da to dijete uđe u sve naše domove, da uđe u naše obitelji, da uđe u naša radna mjesta, da uđe među naše političare, da uđe u naš sabor, da uđe sve tamo gdje su ljudi mrzovoljni, gdje su ljudi nesretni. Pa evo ponovo, već smo svi pomalo umorni od svega ovoga i ova pandemija koja nas je snašla, koja predugo traje i ljudi su s pravom zabrinuti. Ali Krist Gospodin i njima poručuje, ne bojte se. Pa čega se bojati? Ako znamo da smo mi ovdje putnici, da smo mi hodočasnici na ovoj zemlji, koji imamo svoju misiju, svoje poslanje, a to je utješiti, odtrčati, odživjeti, odsmijati se, odraditi, odpjevati, odigrati životnu utakmicu. A u toj utakmici imamo, svi znamo kao sportaši, i faulova, i auta, i autogolova, i sve je to život. Pa pokušamo shvatiti, dakle, ovu pripremu za blagdan Božića kao jedno bojno polje, kao jednu životnu utakmicu gdje je vrhovni sudac, arbitar, koji je jedina pravda, koji nam jedini želi u svakom trenutku našeg života dobro, da je on onaj koji će nas nagraditi za svaku našu kap vode, za svaku lijepu riječ. A ta riječ, radujte se, radost. Sjećam se da je profesor i naš dobri sveti fratar, fra Bonaventura Duda, pitao jednu časnu sestru, sestro, pa znate li se vi smijati? Ona je rekla, pa kako ne bi znao pater? Pa zašto se nikad ne smijete? Evo dakle, treba nam osmijeha, ali ne maskiranoga, ne lažnoga, ne glumačkog, nego pravog istinskog. Kad vidiš onu bakicu, evo upravo danas, prije nego što sam došao u ovu emisiju, sam išao pomazati i ispovediti jednu baku od 87. godine. Pa pitam je, bako, pa kako vam je ovdje? Ona kaže, sine, nikog nemam. Ostala sam sama
i ovisim o dobroti dobrih ljudi. Ja kažem, pa evo vidite, danas je poslao mene da vas ispovedim, da vam Krista pružim pod prilikama kruha. Evo i ovaj čovjek što me je doveo do vašeg doma i on je taj koji vam želi reći, evo bako, niste sami, ja sam s vama. Pa evo želio bi uistinu da ovo ne bude samo neke floskole, da ne bude samo mi svećenici pričamo, propovedamo i kažemo amen, nego da uistinu taj Krist, ta radost, ta istinska ljubav uđe u sve naše domove, jer nam je te radosti tako danas potrebno u 21. stoljeću. Da, poštovani gledatelji Kroativa, čestitajući vam ovu treću nedjelju Došašća, približavamo se vremenu, Božić je pred nama, Bog dolazi, On je s nama. Kako veli Marko, s nama je i u radosti i u žalosti, i onima koji imaju prijatelje i oni koji nemaju, i oni koji su osamljeni i oni koji su svaki dan s nekima. S nama je i u sreći i u nesreći. S nama je da bi bio naša snaga i naša sigurnost. Jedino u povezanosti s njim možemo postati drukčiji, bolji, strpljiviji sa sobom i sa drugima. U tom duhu pozivamo vas sve skupa, idimo ususret Božiću i prepoznajmo u malenom djetetu jedinoga spasitelja, onoga u kojemu je prava sreća i radost uvijek preobilna. Do sljedeće nedjelje, fra Marko, pozdravimo još jednom naše vjerne gledatelje i najavimo sljedećega gosta, fra Darka. Pa evo, ja se nadam i radujem da ćemo ovaj Božić provesti sigurno zajednički u našom prvom becirku. Radujem se svim onima koji će doći ovih dana da nas posjete, da se ispovjede, da svoju dušu olakšaju, a prije toga sami znate što nam je činiti, izmiriti se međusobno. Najteže u kršćanstvu je oprostiti, ali to nam je Isus dao primjer svojim životom kada je s križa rekao svim onima koji su mu nanosili bol, Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. I završit ću ovo svoje razmišljanje, ovu svoju kratku emisiju, zapravo sa jednom rečenicom koja je onako pomalo simpatična, a s druge strane veliki ispit savjesti. Kažu da jedan vjeroučitelj djeci u školi rekao, ako su zločesti ljudi crni, a dobri ljudi bijeli, kakva bi ti htjela biti? Pa pitao jednu učenicu. Ona je rekla, a ja bi vam velečasnije htjela biti prugasta. Evo, puno puta mi, nažalost, znamo da je najbolje biti bijel, ali je to teško. Znamo da nije dobro biti crn, pa zato uvijek puno puta možda upravo izaberemo to biti prugast. A prugast je nešto, dakle, ni topao, ni hladan, ni vruć, ni glad, ni sit. Zapravo možemo reći prugasto je nešto između, ono lila, a Isus me treba potpuno za sebe. Isus me treba 24 sata. I onda će mi on dati snage da ne klonem, da ne malakšem i da hrabro koračam naprijed. To mogu potvrditi iz svoga vlastitog života, jer mi je bilo puno i crnih trenutaka u životu, i bolnih trenutaka, i suze na očima. I sjećam se tih svojih Božića, okružen svojom sestrom, svojom braćom, svojom tetkom koja se nama brinula, kada je bilo i suza u očima jer je falio netko. Ali evo, Isus je providio svima, pa tako i nama. Pa evo, neka u tim mislima uistinu nam ova treća nedjelja Došašća, koja se zove nedjelja radosti, bude uistinu radost u pravom smislu riječi. I neki mudri čovjek je rekao, radosni, sretni ljudi nisu nikada i nekome opasni. Budimo radosni, budimo sretni, pa će biti više osmijeha, a manje suza. Biće više radosnih lica, radosne djece, sretnih, zaljubljenih obitelji i svega onoga što nam danas tako je potrebno u ovom 21. stoljeću. Poštovani gledatelji Kroativa, ništa drugo ne preostaje vam kazati, čestitajući vam ovu nedjelju sa porukom budimo radosni. Do sljedeće nedjelje, srdačan pozdrav.